Pozdrav, moje ime je Antonija Borovac, a ja sam Vesna Zbodulja i danas smo za vas pripremili povezivanje amperove i Lorentzove sile. Ponovimo, do sad smo radili amperovu silu. Amperova sila je sila na vodiču u magnetskom polju. Ono što se možemo pitati, što bi se dogodilo sa nabijenom česticom koja se giba u magnetskom polju? Ovo možemo istražiti kroz pokus. Autor pokusa je profesor Jakov Labor. Što se dogodilo s nabojima kad se približio magnet? Zašto se to događa i djeluju li na česticu neke sile i koje? To možemo odgovore potražiti kroz analizu ovih slika s pokusa. Dakle, tu se vidi ovaj snop koji je lijepo ravan. Međutim, onog momenta kada smo tom snopu nabijenih čestica približili magnet, dakle stavili smo tu zraku u magnetno polje, vidimo na prvoj slici lijevoj je orijentacija magneta jug-sjever i ova zraka čestica se otklonila prema gore. Na desnoj slici smo okrenuli magnet, dakle okrenuli smo orijentaciju magneta i vidjeli smo da je zraka orijentirana prema dole. Podsjetimo se, nabijena čestica oko sebe stvara električno polje u kojem djeluje električna sila. U magnetskom polju djeluje neka magnetska sila. Naučili smo se da na vodič djeluje amperova sila. Lorentz je definirao da ukupna sila na naboju u magnetskom polju sastavljena od električne sile na naboj i magnetske sile na naboj. On je to obličio u zakon. FL je QE plus QVB. Međutim, mi ćemo se nadalje u ovoj video lekciji i baviti isključivo ovim magnetskom silom. Pogledajmo iznos magnetske sile na naboj. Amperova sila je definirana kao umnožak magnetskog polja, struje te duljine vodiča obuhvaćeno tim poljem. Znamo da je struja usmjereno gibanje slobodnih nosioca naboja. Možemo to ovdje prikazati. Dakle, naboji se gibaju u jednom smjeru. Dakle, struja koja protječe vodičem je omjer tih naboja i vremenskog intervala. Uvrštavanjem izraza i sređivanjem, gdje moramo primijetiti da je ta zapravo duljina vodiča, u ovom slučaju umnožak brzine nosioca naboja i vremenskog intervala, sređivanjem izraza dobivamo da je magnetska sila na naboj umnožak samog naboja, brzine i magnetskog polja. Moramo napomenuti da je ovo definirano za jednu česticu i možemo prikazati ovako. Dakle, jedna nabijena čestica giba se u ovom smjeru, ima svoj naboj Q i svoju brzinu V. Promotrimo sada dvije situacije. Budući da znamo da čestica može biti nabijena pozitivno ili negativno, kako magnetska sila djeluje na pozitivnu česticu, a kako na negativnu. Situacija kao na slici pokazuje da magnetsko polje djeluje prema gore, a čestica se giba u desno. Da bismo odredili smjer sile koja djeluje na nabijenu česticu, primjenjujemo ponovo pravilo desne ruke. Desna ruka ispružena je tako da prsti pokazuju smjer magnetskog polja, znači prema gore. Palac ispružen u stranu pokazuje smjer gibanja naboja, u našem slučaju desno. Tada magnetska sila djeluje na pozitivan naboj iz dlana, znači okomito na dlan, orijentacijom iz dlana. Ukoliko se radi o negativno nabijenoj čestici, vektori magnetskog polja i brzine su isti kao i u prošlom slučaju, jedino je smjer sile suprotan nego malo prije, znači ovdje magnetska sila na negativan naboj djeluje u smjeru okomito na dlan, ali s orijentacijom u dlan, kako je prikazano na slici. Pogledajmo sada ponovo naše situacije. Dakle, u kojem smjeru djeluje sila na pozitivan naboj? Primjenimo li pravilo desne ruke? Sila djeluje iz ravnine prema nama. Podsjetimo se, ovakav znak sa kružićem znači da gleda
iz ravnine prema nama, vektor sile. U drugom slučaju, zaključili smo da sila djeluje u ravninu i u tom slučaju imamo ovakvu oznaku križića za vektor sile u ravninu. Isto tako, kretanje naboja u magnetskom polju ne mora biti okomito na magnetske silnice, odnosno silnice magnetskog polja. Iznos magnetske sile na naboj, ukoliko se naboj u odnosu na magnetsko polje giba pod nekim kutem, izgleda ovako. Znači, moramo u mnošku naboja brzine i magnetskog polja dodati sinus kuta koji se nalazi upravo između vektora brzine i vektora magnetskog polja. Primjena Lorentzove sile je široka. Primjenjujemo je u ciklotronima, masivnoj spektrometriji, raznim filterima brzina, magnetronima, elektromotori, zvučnici i generatori. Ciklotron je ubrzivač čestica. Oni služe za istraživanje u nuklearnoj medicini, kemiji, a posebnu primjenu imaju i u radioterapiji, dakle borbi protiv raka. Najpoznatiji ciklotron je u CERN-u. Ovdje je QR kod koji možete pristupiti stranicama CERN-a i malo istražiti. On se sastoji od velikog magneta i dvije polukružne šuplje elektrode koje su smještene između polova magneta. Oni se nazivaju D elektrode jer su oblika slova D. Priključene su na izvor izmjeničnog napona, svaka na jedan pol. Prostor unutar ciklotrona je zrakoprazan prostor kako se čestice koje se ubrzavaju ne bi sudarale i skretale sputanjem. U sredini je izvor čestica. Kada čestica uleti u prostor između elektroda, pušta se električna struja i stvara se električno polje zbog različitog naboja pojedine elektrode, te se elektron ubrzava prema onoj suprotnog pola. Masivna spektrometrija ima široku upotrebu. Jedna od poznatijih je svakako forenzičko istraživanje dokaza. Dakle, analiziraju se čestice na temelju svoje mase i naboja. Njome određujemo sastav nepoznatog uzorka, određujemo fizikalna i kemijska svojstva određene tvari. Cijeli postav se sastoji od magneta, između čijih polova prolaze ioni, a na ulasku i izlasku iz magnetskog sektora nalaze se dvije pukotine koje ograničavaju snop iona koji ulaze, odnosno onih koji izlaze iz sektora kako ne bi smetali na detektoru. Putanje iona u magnetskom polju su zakrivljene i samo određeni ioni mogu proći kroz izlaznu pukotinu i biti detektirani na detektoru. Pretraživanje po masama se zatim provodi mijenjanjem jakosti magnetskog polja. Vidimo da je široka primjena, međutim, svakako bi bilo dobro da istražite gdje još možemo to primijeniti. Pogledajmo sada i primjenu kroz zadatke. Zadatak broj 1 kaže: elektron uleti brzinom 25 km po sekundi u magnetsko polje od 50 mili-tesla okomito na magnetske silnice. Kolika je magnetska sila koja djeluje na elektron? Pogledajmo rješenje ovog zadatka. Najprije si ispišimo koje su nam poznate vrijednosti. Pri tom brzinu od kilometrima po sekundi treba pretvoriti u metre po sekundi, pa je to 25 puta 10 na treću metara po sekundi. Mili tesla u kojima je izraženo magnetsko polje pretvaramo u tesle, 0,05 tesla. Za Q, odnosno naboj, uzimamo naboj elektrona koji iznosi 1,6 puta 10 na minus 19 kulona. Traži se magnetska sila koja djeluje na elektron. Koristimo poznati izraz koji je umnožak naboja, brzine i magnetskog polja. Uvrstimo sve vrijednosti koje su zadane, pritom naravno pazeći da smo uvrstili one koje su pretvorene u osnovne mjerne jedinice i nakon izračuna dobivamo da je sila koja djeluje na elektron 2 puta 10 na minus 16 N. Zadatak broj 2 kaže: odredite smjer djelovanja magnetske sile pomoću pravila desne ruke za slučajeve na slici, ako su poznati smjerovi gibanja pozitivno nabijene čestice i silnica magnetskog polja. Dakle, pogledajmo prvi slučaj i uzmemo dlan desne ruke. Prsti su usmjereni u smjeru silnica magnetskog polja. Ovaj znak sa kružićem znači da su silnice magnetskog polja usmjerene iz ravnine prema nama, pa tamo okrenemo prste. Palac pokazuje smjer gibanja čestice. Znači, usmjerimo li palac u smjeru kamo gleda naša brzina, dobivamo da je ovo traženi smjer sile, odnosno sila ide iz dlana budući da se radi o pozitivno nabijenoj čestici.
U drugom slučaju vidimo da se čestica giba iz ravnine prema nama, tamo gleda vektor brzine. Silnice magnetskog polja usmjerene su prema gore, znači da je sila usmjerena u lijevo. Ponovno, dakle, ako postavimo dlan, vidjet ćemo da je to smjer iz dlana okomito. U trećem slučaju vidimo da je smjer brzine, odnosno smjer gibanja čestica, je usmjeren u ravninu, odnosno u papir. Usmjerimo li prste ovako koso kao što je vektor magnetskog polja, vidjet ćemo da sila djeluje koso prema dolje, dakle ponovno iz dlana. I u zadnjem primjeru imamo pak vektor magnetskog polja usmjeren u ravninu, palac pokazuje prema gore smjer gibanja čestice i sila djeluje u lijevo kao što pokazuje iz dlana prema lijevo. I za kraj pripremili smo vam jedan kviz gdje možete provjeriti svoje znanje preko ovog QR koda kojeg vidite na ekranu, odnosno poveznice koja je ispod. Želimo vam sreću i lijepi pozdrav!